mislim da smo dobro trenirali, naporno, da smo se dobro spremili, ono što je najbitnije. Vjerujem u moje suigrače, vjerujem u cijeli stručni stožar i ono što smo napravili do sad, mislim da je to put ka onome što mi svi zajedno priželjkujemo. Znamo da je prva utakmica uvijek najteža na prvenstvu. Nadam se da ćemo probiti taj led sa pobjedom. Jedna jako dobra reprezentacija koju prevodi Sergej Rutenka. Bjeloruski rukomet ide uzlaznom putanju, što se već vidjelo na svjetskom prvenstvu u Španjolskoj. Švedska dolaze bez Kim Andersona, njihovog po meni najboljih igrača, ali opet je na prava jaka reprezentacija koja će imati podršku svojih navijača, već koliko smo čuli da je rasprodana dvorana. Znači, njihov tipični skandinavski rukomet 6-0 i brza polukontra i kontra. I Crna Gora, reprezentacija koja je izbacila Njemačku, što nije mala stvar, jedna reprezentacija iz naše regije i nikad nije lako igrati sa takvim reprezentacijama.